Poštovani uzvanici, dragi gosti i dragi prijatelji. Dobar vam dan i dobrodošli na svečanost otvaranja dječjeg vrtića Maslina. Poput našeg tekućeg zlata, naših tisućljetnih maslina i njihovog ploda, i naša djeca najveće su blago, najbolji životni putokaz, najveća snaga, zalog budućnosti. Zato uz veliku zahvalu majstoricama o pisme ženskoj Klapi Fioret na izvedbi himne, kao i našoj nenadmašnoj gradskoj glazbi Makarska, drago nam je što na početku ove svečanosti mogu najaviti upravo djecu. I to iz dječjeg vrtića Maslačak, točnije skupine Pčelice i Zvijezdice, koji će otpjevati pjesme Plovi barka i Mome gradu i izvesti dobro znana dva makarska plesa, Tempet i Džiger. Zato molim jedan veliki pljesak podrške za naše Pčelice i Zvijezdice. Sve vas lijepo pozdravljam. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo isprepleteno srećom onom odrasle osobe i vječnog djeteta stajati ovdje ispred dječjeg vrtića Maslina i zajedno s vama svjedočiti trenutku otvaranja novog objekta dječjeg vrtića Biokovsko zvonce. Objekta koji će kroz nekoliko dana, kao što je rečeno, primiti 145 djece u 11 odgojno-obrazovnih skupina, sa 20 odgojitelja, 4 člana stručnog tima te 11 djelatnika pomoćnog osoblja. Uključivanje tolikog broja djece daje vjeru i nadu da je to tek početak stvaranja kvalitetnih, suvremenih, gradu neophodnih prostora za provođenje odgoja i obrazovanja, za boravak djece i odgojitelja, za bezbrižan smijeh,
za pravljenje malih koraka kojima se korača na velika, važna životna putovanja. Kako bi koraci bili što stabilniji i što sigurniji, na nama odraslima je da odgovorno poduzmemo upravo ovakve aktivnosti kojima ćemo osigurati kvalitetno djetinjstvo svakom našem malom sugrađaninu kojemu mjesto jest u vrtiću. Mjesto u kojem se dijete, uključujući se u svoje vrtićke skupine, uključuje u društvo u kojemu mi kao odgojitelji i stručni suradnici uz čvrste partnerske odnose s roditeljima i dobru suradnju sa zajednicom konstantno omogućujemo što bolje uvjete upravo za to. Želimo li bolje sutra, mirniji način života u kojem vlada razumijevanje, tolerancija i zadovoljstvo, bitno nam je što bolje surađivati upravo na stvaranju ovakvih projekata koje neminovno šire i pozivaju na kvalitetu u kojoj mi odrasli djeci primjerom pokazujemo kako se stvaraju promjene u sadašnjosti koje otvaraju bolje mogućnosti u budućnosti. Velika hvala baš svakome tko je svojim idejama, predanim radom i trudom omogućio djeci prekrasan vrtić, odgojiteljima i svim suradnicima divne uvjete za rad, roditeljima mjesto u kojem će rado i mirno odvoditi svoje dijete, a svima nama dokaz da se može. Neka ovaj objekt, koji je uistinu vidljiv sa svih strana, bude podsjetnik da stvaranje boljeg i svi zajedno nastavimo sutra. Hvala. Danas je velik grad za naš grad. Danas otvaramo vrtić Maslinu. Makarska se ovim pridružuje samo nekolicini gradova u Hrvatskoj koji već od danas upisuju svu djecu sa liste čekanja. Zasluga je to mnogih ljudi koji su radili na ovom projektu, ali i svih nas, građana Makarske. Ne zaboravite, cijela ova investicija, koja u konačnici iznosi više od 20 milijuna kuna, financirana je iz proračuna grada Makarske. Bez EU sredstava, bez državnih novaca, bez novaca iz županije, isključivo proračunom grada Makarske. I mi, građani Makarske, moramo biti ponosni na to. Ipak, iskoristio bih priliku i rekao jedno veliko hvala za tri osobe koje su ipak malo više živjeli naš vrtić u zadnjih godinu, godinu i pol dana. Veliko hvala Marini Šprajc, našoj ravnateljici, osobi neupitne stručnosti, nevjerojatnog znanja, nepresušne energije i gigantske ljubavi. Ljubavi prema svoj djeci. Marina, ti si jedna nevjerojatna osoba i zaista osjećam duboku naklonost i zahvalnost što si tu sa nama. Već sada, u samo godinu dana, ti si ostavila neizbrisiv trag u našem gradu. Veliko hvala i Nevenu Vranješu, momku koji je vodio ovaj projekt. Momku koji je s izgradnjom vrtića išao na spavanje, dizao se ujutro iz kreveta. Vjerujem da je često noću mislio na vrtić, nije oka mogao sklopiti, upravo misleći na mnogobrojne probleme koji su pratili izgradnju ovog važnog objekta. Nevene, ovim projektom gurnio sam te u vatru, svjestan sam toga. Stoički si to izdržao, dovukao projekt do kraja. Bravo i hvala ti. Sad se naspavaj, uživaj s obitelji, nakon ove godine čekaju nas novi, još veći izazovi. I na kraju jedno veliko hvala našoj Neveni Čović, osobi koja je prihvatila biti predsjednicom Upravnog vijeća vrtića u vrijeme kada smo najavili promjene. A svaka promjena je teška.
svaka promjena nailazi na velike otpore. Nevena je to sa maksimalnom profesionalnošću, sa svojim britkim jezikom koji je često brži od njenog izuzetnog uma. Nevena je sve to držala pod kontrolom. Nevena, hvala ti od srca. Ulaganje u predškolski odgoj i obrazovanje naš je forte od samog početka. Imamo velike planove, čeka nas još jako puno posla. Osobno smatram da odgajateljice imaju jedan od najvažnijih poslova na svijetu. Vaš utjecaj na djecu dok su u ovim formativnim godinama je presudan. Kakva će nam djeca biti u nešto starijoj dobi, ovisi o vama. Ovisi naravno i o roditeljima, o kućnoj odgoju, ali mislim da ste vi taj korektiv koji stvara bolje i tolerantnije društvo. Vi u najranijoj dobi identificirate potrebe i talente djeteta. O vama ovisi budućnost svakog društva, pa tako i našeg. Ovaj naš zaista lijepi vrtić neka bude vaš poligon za stvaranje novih, malih genijalaca, za bolju i sigurniju budućnost našeg grada. Ovo je najljepši božićni poklon svim našim građanima. Hvala vam još jednom svima. Riječima makarskom gradonačelniku, a značaj ovakve odgojno-obrazovne institucije neupitan i predstavlja još jedan korak ka osiguranju boljeg i kvalitetnijeg boravka za najmlađe u našem gradu, a isto tako i u županiji. Vjerujem da to dobro znaju i u Upravnom odjelu za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Splitsko-dalmatinske županije, čiji će nam se zamjenik pročelnika Igor Stanišić i obratiti. Drage Makaranke, dragi Makarani, sve vas lijepo pozdravljam u ime župana Splitsko-dalmatinskog Blaženka Bobana. Koliko je ovo bitan projekt? Pa kad pitate mlade obitelji zbog čega oni iseljavaju iz naše domovine, upravo jedan od prva tri razloga je nemogućnost upisa djece u vrtić. To vam govorim samo da shvatite važnost i koliko je veleban ovaj projekt, ne samo za vas Makarane, ne samo za grad Makarsku, nego i za cijelu našu Splitsko-dalmatinsku županiju i za cijelu našu Republiku Hrvatsku. Vi ćete postati jedan od rijetkih gradova, kako je rekao gradonačelnik, koji neće imati liste čekanja i s tim se ne mogu pohvaliti ni puno veći gradovi od Makarske. I to je nešto na što trebate biti ponosni, pogotovo na činjenicu što je to sve napravljeno od novca građana Makarske i to je još dodatno na ponos gradu Makarskoj. Ne bih želio zaboraviti ni prethodne gradonačelnike koji su radili na ovom projektu i možda, bez obzira ko dolazi iz koje političke opcije, možda je to jedna poruka. Ovo je nadpolitičko pitanje i svi gradonačelnici, prethodni i sadašnji, sadašnjim učestitam, on je imao čast otvoriti ovaj značajni dom. Ali isto tako ne smijemo zaboraviti ni one prethodne i to je upravo jedna politička poruka da moramo biti svi zajedno na ovakvim stvarima, na ovakvim projektima bez obzira na pripadnost i samo tako možemo kao društvo i zajednica napredovati i ići dalje. Što se tiče značaja ovog objekta, mislim da u Makarskoj ćete mjeriti što se tiče predškolskog obrazovanja vrijeme prije ovog objekta i vrijeme nakon ovog objekta. I želim ujedno iskoristiti priliku, čestitati svima koji su radili na ovom objektu, čestitati vama, građanima Makarske i zaželiti vam sretan Božić i sve najbolje u 2023. godini. Hvala vam lijepo. Poslušajmo ulomak iz Evanđelja po Marku. Donosili mu dječicu da ih se dotakne, a učenici im branili. Opazivši to, Isus se ozlovolji i reče im, pustite dječicu neka dolaze k meni. Ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božije. Zaista kaže vam,
Ko ne primi kraljevstva Božijega kao dijete, ne, unj neće ući. Na to ih zagrli, pa ih blagoslivljaše polažući na njih ruke. Riječi jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanje daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. To da on ima uistinu vrlo važnu i vrijednu pomoć od naše djece i dječjeg vrtića na svađa. Thank you.